jer ću, da ne bi vi pomislili da nisam primijetio da ste na sve premisi, moram vas sada posebno pozdraviti. A mogu vjerojatno i upitati kako ste. Da, to znači ne znate. Aj možda će biti bolje na kraju mi se to napraviti, pa ćete se možda sjetiti, ali sjetite se da smo zato ovdje, ne da nam bude loše, nego kako, nemojte se reći. Nedavno sam, među ostalim, čitao kako je najveći radio teleskop na svijetu, onaj koji je postavljen u Latinskoj Americi, i to u mjestu Arecibo, u Puerto Rico. A drugi sličan takav radio teleskop postavljen je u Rusiji. I što hoće ljudi s tim radio teleskopima? Znanstvenici poželjeli slušati ima li negdje u svijetu života. Ako se negdje kakav zna, pojavi evo ti radio teleskopa u Arecibu i u Rusiji da uhvati. Ali onda i drugo, dogovorili se znanstvenici, ajmo naći neki naš govor, ne ljudski, ali neki naš govor, da li znakovni ili slično, pa kroz te iste velike radio teleskope slati u svijet naše glasove, naše znakove života. Pa će možda doći od onoga znak kao odgovor na naš znak. Koliko znam, do sada se još nitko nije javio iz svemira, a mi neprestano se propinjemo javiti svemiru, evo nas ovdje, a vi od onoga šutite. A vi od onoga šutite. Primijetio sam da i vi u Slatini imate one, reći ću, male tanjure neki zovu, po kućama, gdje hvatamo neke satelitske programe. I uglavnom to uspješno radite, osim negdje gdje se ti sateliti i njihovi signali baš ne hvataju najbolje. Pa su neki žalosni, ne možemo doći do signala, pa da mi gledamo i slušamo televiziju i ostale programe koji se kroz te medije mogu dohvatiti. Eto, vidite što je čovjek. Nije mu dosta ovo tu svakodnevno, nego hoće nekuda. I to glasom svojim. U Zagrebu dok sam bio još, onda sam poznavao, tržnica bila blizu župe u kojoj sam bio kapelan, pa dolazile drage neke gospođe u crkvu, pa jedna je pripovijedat voljela, a druga je voljela se i pomolit Boga. Ova koja je pripovijedala, uvijek mi govorila, znate, ja volim na tržnicu doći, jer tu doznam što ima novoga. Najviše tu susretnete ljudi i doznaš. A ova druga kaže, znate, velečasni, i ja dođem na tržnicu, ali ne zato da čujem što je novoga, nego ja kupim što treba i dođem svetom Anti njega pogledati. Ali još više pred Mariju, znate zašto? Kaže da se pomolim. Ne da čujem što govore ljudi, nego ja vam volim doći svaki dan u crkvu da čujem nebo. E pa sad onda kažem, birajmo. Čuli ste u današnjim svetim čitanjima. U prvom tumači nam sveti pisac iz knjige Izlaska kako su Židovi koji su povjerovali glasu od ozgo krenuli putem oslobođenja iz egipatskog ropstva. I znate kako su u pustinji imali silnih problema. Nemaš ni što jesti, ni što piti, a nevolja drugih bolesti koje čega i zmija čak otrovniš. I kad su se oslobodili pustinje, došli do naseljenih mjesta, čujemo evo ti Amalešana nekih, koji naravno gledaju kakvi ovo dolaze, i hoće ovdje zauzeti nam naše prostore. Možda slično kao danas ovi izbjeglice ili prognanici koji dolaze do nekog svijeta, pa dolaze na europske prostore. I što se događa? Ha, zametnula se bitka između Amalešana i Židova.
Židovi koji na riječ Božju idu i Amalečana koji tu borave, žive, a Magdaleni oni bez Boga, zametnuli bitku i bitka se, tumači Sveti Pisac, ne dobiva jednostavno moću mišice ili oružja, nego samo onoliko koliko Mojsije drži ruke uperene gore, dok on drži molitvene ruke, dotle se pobjeđuje. Spustili Mojsije ruke, gube Židovi. I nema druge, umorio se Mojsije, odmetnuli mu da ne spusti ruke, nego da molitva dan i noć bude, pa da pobjeđuju Židovi. Čuli ste Isusa u evanđelju? On tumači, valja svakda moliti i nikada ne sustati. To znači ne samo cijeli dan, nego dan i noć. Ne samo u starosti, nego u mladosti, uvijek iznova. I onda Isusova prispodoba o ženi, udovici, koja je pravdu neku svoju udovičku, siromašnu, željela postići na sudu. A šta će sudac gledat sirotinju? Gleda druge. Drugi se bolje vide nek sirotinja. A onda odgađa ili čak protiv nje radi. I kaže Isus, kako je žena pobjedila, ne radi nekih drugih razloga, nego zato što je bila ustrajna. Nije ona stala, nego je svaki dan njemu. Ti trebaš moj slučaj riješiti. I ovaj je riješio, kaže, da je se riješi, da mu ne dosađuje više. I sad imate Isusa koji tumači ovako. Ako i nepravedni sudac na dosađivanje žene zna riješiti tako da ju pusti, da njezinu stvar pozitivno riješi. Ako takvi koji su nepošteni znaju to napraviti nekada, da pošteno dodijele sirotinji, kako li neće vaš Gospodin Bog, koji je dobar, a posvjedočio je kako je dobar, pa On vašu stvar riješiti onako kako je najbolje. Kako je najbolje. Kažem vam, ustaće žurno u vašu obranu. I onda Isus na kraju dodaje. Kad Sin čovječi dođe, hoće li naći vjere na zemlji? Hoće li naći vjere na zemlji? Što je onda molitva nakon svega trebao pitati? Što je onda molitva? Može se odgovarati na različite načine. Usput sam dok smo išli iz Požege u Slatinu malo razgovarao s ovim našim mladim dvojicom ovdje, đakon i drugi koji se pripravlja za đakonat. A onda oni odmah složno odgovaraju, vjerojatno i ono što djeca znaju u prvom razredu škole. Pa onda odrecitiraj, molitva je razgovor s Bogom i tu završava. Ali tu postoji daleko više pitanja, a još više se traže odgovori. A ako smijemo ovako odgovoriti, znate, čovjek je biće koje želi da se njegov glas čuje. A vi imate danas onda neke demokratske sustave i u Hrvatskoj preko kojih mi dajemo da se naš glas čuje. Pa idemo na izbore jer oni koje biramo, oni čuju naš glas i znaju što je nama potrebno. I naravno da je moje pitanje, uspijevamo li dovoljno da nam se čuje glas do Hrvatskog sabora ili do Hrvatske vlade? Pa čuje se i ne čuje, pa događa se i ne događa, pa nije dobro. Da, ali postoji vam jedna druga, strašna, reći ću potresna činjenica. Da se tvoj i moj glas može čuti do neba. Da Bog voli i želi slušati čovjeka. To znači naš Bog nije neki gluhi, ili još gore, gluhonijemi tip, a onda ravnodušan, pa mu je svejedno što to mi, što to čovjek ovdje nosi u svojoj pameti, još više u svom srcu, a onda na svom jeziku.
nego on voli čuti nas. A onda imate s druge strane. Taj Bog voli i odgovoriti na naš glas, na naš vapaj. I sad ti reci da je onda dosta da mi samo svaki dan jedni drugima nešto pripovjedamo. Pa da se naš glas čuje do naših ušiju, ljudskih, i da ne ide dalje. Kad postoje Božje uši, još više, postoji vam Božje srce koje je osjetljivo i koje čuje naš ljudski glas. Ali još više od glasa čuje našu riječ. A riječ vam je sposobnost čovjekova oblikovati u glas ono što nosi u dubini svoga bića. Ono što živi, iskustvo, da, radosti, ali još više iskustvo težine našeg postojanja. Pa kad to pretočite u riječ i upućujete ne ljudima, nego Bogu, znate što vam se događa. Povezalo se onostrano, moćno, Božije s tvojim nemoćnim ljudskim. Mi nismo čuli negdje nekoga tek iz svemira, nekim radio teleskopom, nego mi čuli onoga koji je izvor, autor našeg postojanja. I on čuo nas. Kad se uspostavi takva komunikacija između Boga i čovjeka, između neba i zemlje, onda vam se događa nešto najljepše, najbolje, najsnažnije. Moje je naravno danas pitanje ovdje u Slatini ovako. Postoji župa tijekom 100 godina. Zašto postoji župa 100 godina? Pa zato da se ovdje u Slatini čuje Božji glas. To znači župa, župnik je to definirao kako crkveno pravo kaže, ja malo to onda idem drugačije, teološki, higijenički još dodati. Župa je, dakle, skupina ljudi, recimo zajednica ljudi, koja je željna ne čuti ono što mi jedni drugima govorimo na tržnici ili negdje drugdje, nego željna čuti ono što govori Bog. Željna čuti. Pa onda je ta skupina ljudi puna onog stava kojega ima žena u današnjem evanđelju. Ona je uvjerena da taj sudac, nepravedni, može učiniti nešto dobro za nju. Ali ona skupina ljudi koja osluškuje Božju stranu, njegovu riječ, uvjerena je da Bog želi čuti i slušati je i da Bog želi učiniti nešto za njih. Kad postoji takvo neko sabrano ljudsko srce, koje neka duša koja sebe baca u bezdan, u neizmjerno, koja se zove Bog, onda vam se događaju komunikacije najveće. To vam je molitva. I sad recite mi, koliko su nemoćne sve druge komunikacije pred tom onostranošću, pred Bogom, ove naše ljudske, a koliko je moćna jedna molitva. Vi, jednostavni, mali ljudi koji ne znate ni što je kompjuter i ne znate se baviti time. A onda ima i drugih koji na drugi način su opet jednostavni mali ljudi. Ispada kao da ste vi nesposobni za neke ozbiljnije komunikacije pa se s vama ljudski gledali i ne razgovara puno. Ali vi znate s Bogom razgovarati. Bog razgovara s vama. I kad bi nestalo vas takvih ljudi u Hrvatskoj i ovdje u Slatini, naša komunikacija, naše što mi pripovjedamo, ostalo bi samo naše, a mi znamo da trebamo više i trebamo drugačije. Sve bi trebalo zahvaliti svima onima koji su tijekom 100 godina ove župe bili baš takvi ljudi. I imam pitanje, jesu li hrvatski slatinski glasovi koji se uzdižu Bogu postali sve rijeđi, postali sve slabiji,
možda se gase, pa se onda u slatini nastanjuje neka šutnja ljubavi u noći nekih naših hrvatskih ravnodušnosti. Bila bi prevelika šteta. Ne dopustite tu tragediju Hrvatsku. Da zašuti među nama ona ljubav i da noć u Hrvatskoj bude sve gušća zbog naših hrvatskih ravnodušnosti za onostranost i za Boga. Blagoslovljeni svi oni koji u molitvi čine najljepše i najveće za sebe, za svoju slatinu i za našu hrvatsku domovinu. Bilo bi dobro već tu stati, ali molim vas, sveti Pavao je u današnjem drugom čitanju, pišući Timoteju, još negdje svoga prijatelja poticao više i drugačije, pa mi se čini da ne bi bilo dobro da ja ovdje stanem, jer bi otišao iz Slatine možda ponešto nezadovoljan. Čovjek misli, moraš sve reći, jer onda je dobro, ma ne, ne treba, ali ipak ću reći. Dakle, sveti Pavao tumači svetom apostolu Timoteju, potiče ga, prijatelju, ostani u onome u čemu si poučen i čemu si vjeru dao. Svjestan od koga si poučen i svjestan da od malena poznaješ sveta pisma koja su te moćna, sposobna, a ne samo to, prsa učiniti mudrim, tebi na spasenje po vjeri, vjeri u Kristu Isusu i dodaje on Timoteju. Timoteju, sjeti se, sveto pismo je pogoduho, puno dakle Božeg duha i sposobno najbolje poučavati, uvjeravati, popravljati, odgajati itd. To vam je dakle dodatna još ona dimenzija o kojoj govorimo. Što je onda Božji govor? Božji govor nije da nešto na pamet slušaš svemir ko naši radio teleskopi, pa ako se trepi od nekud nešto. Ne. Postoji Božja inicijativa koju nazivamo objava. I ta objava je zapisana u Svetom pismu. Da nitko ne može reći od nas, nije Bog govorio, ništa se na zemlji nije događalo. I taj Božji govor koji je, čiji je materijalni zapis Svetoga pisma, pun je Božjega duha. I taj duh u pismu koje susrećemo ovdje, koje namještamo u crkvi, on, taj duh Božji, želi osloboditi se pisma i ući u tvoj i u moj život. I postati tvoj i moj život. Ili još bolje, ova riječ koju navještamo svake nedjelje želi u tebi i u meni tijelo postati. I mi imamo gospodina Isusa u kom se to dogodilo u punini. U njemu je Božji govor, Božja riječ, od uvijek postala tijelo. A Božja, kad god nastupi, ona stvara. Bog kad progovori, to je stvoriteljski govor. To nije govor naš, malo za zabavu, nego stvoriteljsko, potiče, pročišćava, obnavlja i vodite do onoga smisla koji je već prisutan na svoj način u riječi koja ti je progovorila u stvaranju. Da, i sad opet je pitanje, je li ta Božja riječ čiji zapis, čije svjedočanstvo, Božji govor, čije svjedočanstvo imamo u Svetom pismu, ostalo mrtvo slovo u Hrvatskoj. E sad, lako je u Hrvatskoj. Ali mrtvo slovo u Slatini ili još bolje u meni i u tebi. Uzalud je Bog govorio ako njegovo nije dospjelo do tebe i do mene. A drugi su čuli, drugi su razumjeli, i drugi potom Božjem govoru živjeli, a mi nama svejedno, mi ravnodušni. Jer ima drugih govora, a onda i naših izgovora, koji su utemeljeni počesto u našoj ravnodušnosti i ništa nam se ne događa. Pa tumači ko jedni drugima, znate, nema ništa novoga, ništa se ne događa.
Pa naravno da se ne događa. Ne može se kroz tvoju i moju ravnodušnost prema Bogu ili jednih prema drugima ništa dogoditi. Osim što se možemo ohladiti, i to ne izvana, naložimo peć pa zagrijemo ovu atmosferu, ali kad se ohladi u nama Hrvatska, kad se ohladi u nama čovjek, u tebi i u meni, i to kad se ohladi za Boga, ohladio se do kraja za čovjeka. Kakvu civilizaciju onda mi stvaramo i što mi to zapravo želimo, ako s Bogom ne računamo na onaj način na koji se s njime treba računati, kako govori sveti Pavao svome Timoteju. Zaklinjem te pred Bogom, zaklinjem te pred Hristom Isusom koji će suditi žive i mrtve, zaklinjem te pojavkom njegovim, kraljevstvom njegovim. Timoteju, govori o onome što si čuo u svom vjerničkom srcu. Uvijek kad navještamo Božju riječ, osobito u crkvi, svečanu liturgiji, nema ona drugog smisla nego da dopre do tvog i mog srca i da se ja i Bog, ti i Bog, počnemo razumijevati i sporazumijevati o njegovom, a njegovo vam je najbolje. U današnjem evanđelju može u prvi mah izgledati malo čudno da je i Bog nekakvi tvrdica kojega moraš moliti i dosađivati mu svaki dan pa da ti on konačno nešto dadne svoga. Pa nije Bog to, nije Bog takav. On želi od prve najviše. Problem je s naše strane što mi želimo zapravo. Molitva je uvijek hrvanje s misterijem našega vlastitog bića i postojanja. Molitva je hrvanje s onostranošću, prodor u onostranost. I to treba činiti ozbiljno svaki dan, sa žarom nekim nutarnjim, onom moći duha koju je u tebi ostvario Isus Krist kojega voliš i s kime možeš taj prodor učiniti. I to vam je ljepota našeg postojanja. Ovaj kaže, propovjedaj ko zgodno i nezgodno, uvjeravaj, prijeti sa svom strpljivošću, ali znaj da je to Isus Krist taj kojega treba živjeti i kojega trebaš navještati. Jer je on, Isus Krist, učinio sve za tebe. Što je učinio? Ne morate dalje. Umro je za tebe. Tebi nije dosta. E pa sad, što bi ti bilo dosta? Bog ti posvjedočio da te voli time što je u Isusu, Sinu svome, položio za tebe život. Zar te ne uvjerava to da je On na tvojoj strani i da ti onda budeš na njegovoj strani, pa da Bog i ti budete jedna ista strana, pa da u tebi Bog može neprestano ostvarivati svoje. To znači, vi kad dođete u crkvu, osobito nedjeljom, razumijete, pobjede se životne postižu kad otvoriš ove naše prostore za onostranost, za Božju stranu, jer mi njoj pripadamo. Znači, treba stalno ruke k nebu uzdizati i tu našu otvorenost svjedočiti. Kad se naša osobna dubina bića zatvori, stvrdne u našoj sebičnosti i samodostatnosti, ne može Bog. Digni ruke i svjedoči koliko otvaraš svoje srce za njega, da on u tebi ostvaruje svoje. Sva sreća, pa ne treba nam nitko, kao što je trebalo Mojsiju, da mu podmetnu tamo neke oslonce, da on može držati ruke pa da pobjeđuje Bog u njegovim sunarodnjacima. Mi znamo da je Isus Krist, njegov sin, od vijeka postao čovjekom i da je on svojom mukom i smrću, svojim uskrsnućem i svojom prisutnošću u crkvi, osobito po svetoj misi, osobito po euharistijskom slavu, da je on Isus Krist, on su te naše uzdignute ruke prema nebu i kad s njime sjedinite svaki dan svoju molitvu i svoje živote, vi pobjeđujete. Nađite mi drugoga i boljeg pobjednika nego li je on. Zašto se svrstavamo počesto na onu stranu gdje nema nikakvih pobjeda nego samo gubitništva? Ajmo žarče s Bogom.
Pa Bogu našem svjedočiti, ne, nisi ti zadnji u mom životu. Nisi ti zadnji u mojoj obitelji. Nisi ti zadnji u mojoj Slatini i nisi ti zadnji u mojoj Hrvatskoj. Ja ti otvaram prostore svoga života, svoga duha, svoga srca i pogledaj Bože koliko je hrvatske spremnosti u meni da ti budeš prvi i najvažniji i da ti pobjeđuješ u mojim slabostima, u mojim umiranjima i u mojoj prolaznosti. Kolika je to ljepota i kolika je to radost pripadati Isusu Kristu u njegovoj crkvi. Sviđa mi se novi nunci, apostolski nunci koji je došao nedavno i prošloga četvrtka imao svoju nastupnu misu u Zagrebačkoj katedrali, bili su svi hrvatski biskupi, lijepo nam je govorio, poticajno. Došao stranac i zna i hrvatskom srcu reći pravu riječ. Nije to bila prava riječ zato što je progovorio Talijan ili ne znam ko drugi, nego progovorio vjernik Božji Isusov i odmah vidiš da je to to. Vidiš odmah ko smo ti mi Hrvati, ali po Božjoj. Među ostalim kaže da se oprostio kad je išao u Hrvatsku sa svojom majkom koja leži na bolesničkom krevetu i samo čeka da mu jave da je izdahnula. Kad je spomenuo da odlazi, suze su joj potekle i ovakav je zaključak lijep rekao. Što sam više osjetio slabost svoje majke u njezinoj bolesti, to sam je više zavolio. Što ona slabija, ja je više volim. I onda nunci dalje kaže, to vam je i naša crkva, majka crkva. Pokad kad je slaba u nama, u našoj nemoći i grešnosti, pokad kad u ljudskosti odveć velikoj i svećenika i biskupa i tko zna koga, ali što je slabija ta naša majka crkva, ja je to više volim. Zato što je Bog u majčinsko srce, u majčinsko biće naše zemaljske majke položio toliko neke svoje ljepote božanske i toliko svoje ljubavi, da nam je ona znak da je to Bog isto tako učinio u tu našu majku crkvu, u nju je položio onu ljepotu najsnažniju, najljepšu, najveću, Isusa Krista, njegovu prisutnost i pobjedu nad smrću koju susrećemo u crkvi u svetoj misiji kad je slavi. I onda što više gledam slabost te majke crkve, ja je više volim. Jeste li vi, molim vas, takvi? Ako niste, ajmo se zajednički potruditi. Pa danas na 100. obljetnicu župe ili bolje 5 dana nakon 100. Znate da je 15. listopada. Na Svetu Tereziju ove godine bila 100. obljetnica, mi smo malo nakon toga, ali vrijedi 100-godišnjica. Dakle, da o 100-godišnjici župe ne nabrajamo samo da je 100 godina, nego da mi 100-godišnjicu župe provjeravamo u svojim srcima kakva je ona u nama. Jer župa jest ova lijepa crkva, kao što sam rekao, koju ste obnovili ili koju još uvijek obnavljate. I župa je puno toga organizacijskoga i izvanjskoga. Svega onoga što je bilo spomenuto na simpoziju koji je održan prigodom 100. godišnjice. Ali župa je Isus Krist u nama. On moćan u našim nemoćima. Mi vjerni njemu, baš onako kako kaže, ostajemo postojani i vjerni Bogu u onome u čem smo poučeni, čemu nas je poučila ta naša majka crkva u kojoj nas Isus Hrist voli. I onda tu vjernost svjedočimo drugima. To su misije. Svako je od nas u krštenju postao posvema Isusa. Njegova ljubav s križa došla meni tako blizu da je ušla u mene i postala Božja moć u meni i moja sudbina. Nemojte gledati drugačije sebe i svoju sudbinu, nego plačite i protestirajte ukoliko ova Božja, Isusova u tebi nije dovoljno jaka,
možda se negdje pogubila, izgubila, tko zna iz kojih razloga. Pa onda sad o stogodišnjici kažite Isusu Hristu, znam, ti si moja jedina i najljepša sudbina. Ja tebi otvaram sve one prostore moga bića i ne dam da ih bilo tko porobi, pa ja postanem sirotinja, ne materijalna. To je teško isto. Ali kad postaneš duhovna sirotinja, porobljen iznutra, tko zna što si onda? Opet ću se pozvat na ove naše mlade. Kažu da su sinoć gledali neki film, pa kažem da ste ostali dugo, jesu. Pa dobro je gledati i film, ali uvijek vam je opasnost da ti neki filmovi u kojima progovara ne znam tko od ljudi i što želi, da te povede tvoj duh nekuda, da te prikuje za neke ljudske, ne samo ideje, nego za neka ljudska opredjeljenja koja nisu dobra ili koja su plitka, koja su površna, koja ne služe ničemu, s njima ne moš ništa. Pogubio vrijeme, da si to vrijeme koje si pogubio za film neki, osobito ako je nikakav ili ako je osobito još ako je zao, pa ti o nasilju govori, da si to pretvorio u vrijeme molitve, uzdižući svoj glas, još više riječ do neba, evo ti ljepote tvoga i našeg hrvatskog postojanja. Jeste li se oduševili biti takvi vjernici i takvi molitelji u svojoj slatinskoj župi? Neka vas bude ovdje troje svaki dan u crkvi, ali koji i žarujete iznutra svojom vjernošću, svojom opredjeljenošću za Boga, za Isusa Krista. U vama i po vama je u Hrvatskoj, ovdje u Slatini, prisutna Božja onostranost kojoj mi pripadamo i u kojoj nas Bog želi uvesti. Vi misionaži, misije su dakle nešto u što nas je uspostavio Isus Krist kad nam je rekao da nas voli i ti žarak, uvjeren u to Božje, živiš od toga i drugima pripovjedaš od toga. Završit ću ovako s pitanjem koje baš nije najlakše, nećemo djeci, nego vama svima. Pitanje, kad ste jedni s drugima razgovarali o Isusu? Kad ste razgovarali sa susjedima? Pa, bolje ne razgovarati jer bi mi se nasmijali. Molim te, ako je tebi Isus Krist zaista spasitelj, ljubav njegova, tvoja sudbina i tvoj smisao, tvoja moć, pa kako možeš o tom šutjeti? To te tjera da ti drugima govoriš, pa znate, ja sam vam ono što jesam velik u onome Isusovom, pa ja želim to podijeliti s vama. Baš tako Papa Franjo govori. Sve to onih zemalja u Africi i Aziji kojima nisu čuli za Isusa Krista, do njih treba doći. Ne da bismo mi jednostavno bilo nas više i mi moćniji kroz to crkva katolička. Ne, nego zato što mi, ja imam reći drugima, posvjedočiti ono najljepše i radosno što je Bog meni učinio i ostvario, ja o tom ne želim šutjeti, nego to podijeliti sa svima. Baš onako kako kaže Isus, do kraja svijeta. Molite da svatko od vas bude misionar ovdje u svojoj župi. Molite da bude misionara dovoljno u Hrvatskoj koji će imati te hrabrosti i tako svjedočiti. Da ih bude što više u onim zemljama koje još nisu čule za Isusa. Mi imamo našeg misionara u Kamerunu, velečasnog Karla Prkića. Pa sam uvijek sretan kad on dođe pa mi tumači, gospodine biskupe, kakvih ljudi ima u Africi. Jedva čekaju, pa kad se uključe u crkvu krštenje, to vam postaju neki duhom živi ljudi. Ne mrtvaci neki, nego živi ljudi. Svake nedjelje ne može stati u crkvu. Oni plešu, oni igraju, očituju radost što pripada Bogu, što pripada Isusu u njegovoj crkvi. Hoće li Isus uspjeti pobijediti u drugima bolje nego u nama? Ne dopustimo, nego neka pobjeđuje u njima, ali i u nama. U svima onima koje voli. S tim mislima i s tim raspoloženjem svima vam sretna stogodišnjica vaše svatinske župe. Bog vas blagoslovio.